štićenici su to odmah tog 29.12. premješteni po raznim udrugama i smještevima u Zagrebu. Sve smo ih evakuirali taj dan, ali kažem, vidjeli ste sad i sami ovo dolje na se počeli rušavati. Skupljamo znači na našem računu udruge, znači skupljamo sredstva kako bi kupili tu jednu kućicu. Evo, našli smo je, znači kućicu i posjed na jednoj 8 i predivno, znači isto Sisačko-moslavačka županija, ali Moslavina dio koji nije, Bogu hvala, eto, stradao potresom.